Znači su u Hrvatskoj trošarine tako visoke? Mislim da su one u prosjeku svega onoga što postoji na razini Europske unije. Nisu one ništa drukčije nego što su drugi. Kako vi komentirate ovu situaciju sa očitim plagijatom pobjedničkog, pobjedničkog izbora na natječaju za hrvatski uzorak na kovanici? Pa šteta, mislim da je taj proces cijeli bio jako otvoren, jako transparentan, svi koji su njemu sudjelovali, da je bilo jako puno, možemo reći, prijedloga, više od 1300 koliko sam shvatio, koji su svi ljudi koji su željeli ponuditi dizajn, bilo 2 eura, bilo 1 euro, bilo 50, 20, 10, 5, 2, 1 cent. Očito da je riječ o ljudima koji nisu vodili računa o tome da mi živimo u svijetu gdje je sve praktički provjerljivo i ono što je bilo normalno u tim okolnostima, ne da nekog opravdava, nego da je ovaj mladi čovjek sam povukao svoj prijedlog, svoje rješenje, znači to nije opcija, je trebalo jednostavno, ako je vidio neku fotografiju na internetu, lijepo nazvati autora te fotografije, dobar dan, ja sam taj i taj, radim to i to, je li moguće da iskoristim vašu fotografiju kao predložak, ako treba nešto platiti, spremam sam platiti, da se to trudilo, sve je bilo ali. Zašto nije provjerio to nitko koji je bio zadužen za sam natječaj? Sami kažu da sve je provjerio. To morate pitati komisiju za novac, dakle to je proces koji vodi Hrvatska narodna banka. Oni su svi, koliko ja sam informiran, potpisivali jednu izjavu koju su garantirali da je sve što su oni tu dali njihovo, dakle da su autorska prava njihovo. Da li neko može baš to sve odmah prepoznati ili ne, možda može, možda ne može. U svakom slučaju jedna neugodnost koja je nepotrebna cijeloj priči. Ono što je bitno, bitno da je komisija za novac, gledajući druge, treće, ne znam koja već rješenja, odabere rješenje i idemo naprijed s procesom. To je to. Mislim da je to, taj natječaj moglo voditi Ministarstvo kulture, kao što je rekao jedan od dizajnera, ne Narodna banka. Dobro, to je sad što bi bilo, da bi bilo, vodila je Hrvatska narodna banka, koja inače se bavi time kako napraviti kovanice, ne znam, kako se radi. 25. obljetnica kune, rade i oni, dakle da nisu to sada, nismo mi izmišljali sam toku vodu na ovom radili nekakva nova tijela koja će se nekako baviti. Jesmo li vi generalno zadovoljni općenito kako ste zadovoljni razinom svijesti u društvu, ajmo to tako reći, kada je riječ o autorskim pravima, o intelektualnom vlasništvu i o poštivanju autorskih prava? Mislim da ih treba poštovati, to su stvari ljudi koji se s time bave, pa to je nekako... Mislim, pitan nas to zato što, da, pitan nas to zato što zapravo ciklički sad već u Hrvatskoj, pogotovo kada riječ o akademskoj zajednici, se priča, govori se o plagijatima, imali ste vi slučaj u stranci sa gospodinom Mihanovićem i njegovim doktoratom u Osijeku, pa čak je nedavno bila inicijativa na saborskom odboru za znanost, gdje, ako se ne varam, zastupnica Pulja htjela otvoriti priču upravo o tome što se sve događa u Osijeku, kako se tamo citira, kako se dolazi do doktorata, tko što radi, pa i upravo HDZ na neki način spustio tu rampu, nije htio o tome razgovarati. Dobro, nemojte sad reći tako da sad baš jedan mladi dečko koji nema nikakve veze s HDZ-om, ja se šalim s ovim, ima četvero, pitao sam je neko od vas četvero iz HDZ-a, baš računajući da bi nešto moglo biti, pitao sam da nikom nije. Ja vas sad pitam općenito. A ovo sad stvarno nema nikakve veze s HDZ-om. Ovo je tema za razgovor. Pa je, ali ne za ovaj prest, nije to tako sada. Mislite da sam trebalo razgovarati o ovome, recimo, na saborskom odboru, da ste vi bili saborski zastupnik? To su vaši saborski zastupnici. Ja sam prvi put čujem čisto tu inicijativu, to je pitanje.